Dobar dan, drugi drugarice, dobar dan, paintballer i paintballerce. Dobrodošli nazad na kanaloni iz Paintball Palace. Ja sam imao u vremenu korone, nažalost, malo puno vremena. Potom je kupio sam par stvari, kako vidite. Ovo je kao preview video što ćete u budućnosti, koje video će doći na kanalu. Unboxings, kako nešto rastavljati, opet sastavljati. Produkt testove preko ove Airsoft granate, na primjer, naravno preko First Strike Scout, First Strike pištolj, ove FSC, Scout sa različitim cijevima, bit će rasporedi video sa MG100, sa različitim cijevima, od Nemesis preko HH, preko Quake i tako, i puno više. Bit će video preko moje nove kamere, kako njih setupovat, da možete i sami streamovat, i mali gadgeti kako da stavite kamere lagano na markere. Biće video preko ove tagging granate 40 mm za granatobacač. Ne vjerujem da se tako kaže našem, ali šta ću, previše živim u Njemačkoj. Kako napraviti masku, paintball masku sa airstrike ovim mešom ovdje, da imate manje problema s time. Imamo dosta ovdje munice, da napravimo videa kako dobro pucaju, koje je FPS range. Produkti koje ovdje ne vidite su, na primjer, First Strike kaliber 50 revolver, T4E kaliber 50 revolver, koji ćemo sporediti sa HDR kaliber 50 revolver i puno više. Nadam se da svojim ekvipmentom vam mogu pokazati još više videa sa eventova, ne samo da live streamujem, nego da vam poslije toga napravim više videa sa eventova, pošto do sad puno radim samo video od eventa, ali nekad ja sam igram, to će sad malo promijeniti ove godine. I nadam se da vam taj preview dopada i ostavite mi like ispod videa, napišite mi u komentare što hoćete da vidite u budućnosti na ovom kanalu, koje teme, koje produkte itd. Vidit ćemo kako da ostvarimo to. Inače, nemojte zaboraviti abonirati, pritisnite taj čudno zvonce. I do drugog videa, kaže Kanaloni, over i out, vidimo se, uživajte i pa pa. These videos are simply wonderful. Please like, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell.